prošli puta smo govorili o kontroli brzine kod dugog dinamičnog zavoja, a danas ćemo govoriti o gibanju gornjeg dijela tijela. U dinamičkom zavoju je najbitnija separacija gornjeg dijela tijela od donjeg, zato ćemo kroz nekoliko vježbi prikazati kako ćete to postići. Unutarnja ruka zajedno sa štapom postavlja se na ramena. Pri tome lakat dignite što više možete, dok se druga ruka, odnosno vanjska, nalazi bočno od tijela. Počinjemo iz spusta ravno, gdje želimo dobiti malo brzine kako bi mogli potisnuti koljena prema brijegu. Postavljanjem štapova na zadani način natjerat će vas u poziciju otklona i samim time poboljšati stabilnost na vanjskoj nozi. Dobra stabilnost na vanjskoj nozi znači dobra kontrola i sigurnost. Odvajanjem gornjeg dijela tijela, odnosno možemo to nazvati skijaškim otklonom, postižete bolji balans na skijama, ali i skije ćete lakše dovesti na rubnike. Zavoj je gotov kada ste maksimalno potisnuli koljena prema brijegu, a trupom maksimalno postigli otklon u stranu. E sad, kad smo se zagrijali sa ovom vježbom, slijedi jedna jednostavnija, a to je da ćemo štapove uhvatiti u predručenje, ovako na pola, ali pripazite, ova vježba jedino ako se dobro izvodi ima svoj efekt. Zato ćemo ruke ispružiti prema naprijed i blago u koso nagnuti vanjsko rame kako bi postigli dobar balans na vanjskoj skiji. Ako zavoj započinjemo prvo guranjem kuka prema centru zavoja, narušit će se ravnoteža, jer će se više težine prijeći na unutarnju skiju. Jednako tako, dogodit će se takozvana krmarica. Skije više neće biti paralelno, a to je jedan od važnih elemenata u izvedi pravilnog carving zavoja. Samo postavljanjem tijela u skijaški otklon nije dovoljno kako bi napravili carving zavoj. U skijanju gibanja prvo započinju iz gležnja, koljena i kuka, a zatim slijedi gibanje tijelom u stranu. To znači da će prvu stotinku sekunde gornji dio tijela zaostati kako bi skije prošle ispod tijela u stranu i tek tada postižemo maksimalan otklon kako bi ostvarili balans na vanjskoj nozi. Upravo ovom vježbom ćemo naglasiti gibanje ramena u zavoju. Malo prije sam spomenula kako vanjsko rame prati vanjsku nogu za prijeko potreban otklon tijela koji nam daje čvrst oslonac na vanjskoj skiji. Zato pokušajte naglasiti gibanje ramena tako da vanjsko rame blago spustite kako bi došli do skijaškog otklona. No nikako nemojte zaboraviti gibanje koljena naprijed i u stranu. S obzirom da ova vježba nije koordinacijski zahtjevna, pronađite blažu padinu i vježbajte gibanja koljena i kuka prema centru, a tijelo od centra zavoja. Skijaški otklon je nužan kako bi napredovali u svojem skijanju. Nadam se da smo vam uspjeli dati korisne informacije kako odvojiti gornji dio tijela od donjeg, a vama ne preostaje ništa drugo nego da isprobate ove vježbe. Sretno!